Na koji način žito sudjeluje u prehrani čovječanstva? Vrlo je proširena uporaba, ali dogodilo se politički nešto čudno u razdoblju takozvanog hladnog rata između istoka i zapada od 50. do 80. ili 90. godina, 30-40 godina nisu bili točni podaci za područje Sovjetskog saveza i Kine. Ali unatoč tome znalo se jedno, da se od cjelokupne kalorijske vrijednosti žitne hrane koja se koristi na globusu, zanimljivo, pola kalorija u cjelokupno otpadalo je na žita. Onda 1/4 na hranu biljnog podrijetla od drugih biljarica, tako da kažemo, a posljednji dio od hrane, dakle posljednja 1/4 od hrane životinjskog podrijetla. Najviše da kako je otpadalo na takozvana bijela žita, to jeste na pšenicu, na raž i na ječam. To je bio veliki postotak, ali prema različitim civilizacijskim krugovima. Tako se zna, na primjer, da što je bilo najrazvijenije u zapadnoj Europi i u Americi, poslije Drugog svjetskog rata opala je proizvodnja, dakle, žitarica, a porasla potrošnja hrane nežitnoga podrijetla, gdje je bila jako velika, da kažemo, eksplozija pučanstva. Obrađivala se zemlja do 75%, čak i do 80% negdje. Upravo žitarice su bile osnovna hrana. A koje su žitarice karakteristične za određene zemlje, recimo? Mi odmah povezujemo Kinu s rižom, a vjerojatno se i neke druge zemlje mogu na sličan način povezati s nekim drugim vrstama. Može se ovako reći da na Mediteranu od najstarijih vremena na prvom mjestu bila je, recimo, pšenica, ječam i raž. U sjevernoj Europi, što smo išli gore više, dolazi u obzir, recimo, zob i onda žita koja rastu u hladnoj klimi, recimo raž. Raži i zob imate uvijek više kad idete u sjeverne krajeve sa mnogo vjetra i sa hladnoćama umjerenog pojasa. A kukuruz zna se da je izvorno došao iz Srednje Amerike, da vrlo lijepo uspijeva gotovo svim klimama na svijetu, ali ipak je osobina krajeva gdje je nešto umjerenija i gdje je više topline. A proso i sirak? Proso i sirak se, da zanimljivo, on se jako mnogo gaji i na dalekom, i na bliskom, i na Srednjem istoku, ali i u jednom dijelu Afrike. Dakle, to su područja gdje se ta prosolika žita sada. Evo, govoreći o žitu, već smo nekoliko puta spomenuli žitarice, pa bi sad možda bilo zgodno i objasniti ovaj pojam. Što su dakle žitarice jezično? Da, žitarica je dvoznačnica. Ona može značiti sve biljke koje potječu od žita, to je jedno, ali ona može značiti i posebno one biljke, njih nekoliko, koje su žitarice u klasičnom smislu, to jeste prave žitarice ili bijelo žito. To bi bilo pšenica, raž, ječam i zob. Ime je samo zanimljivo i vidimo da se riječ, recimo, cerealija spominje vrlo često. Jasno je prepoznat da je to tuđica, da je to romanizam od rimske riječi ceres, mi ćemo se njome i više baviti, koja ima množinu cerealija, engleski cereal, i ta riječ u engleskom došla je u marketinški jezik i po cijelom svijetu govori se o cerealijama, kad se misli na ono žito posebno obraženo koje se upotrebljava i za neke pahuljice, bilo zobene, bilo pšenične, bilo kukuruzne, koje se prodaju u milijunima kilograma po cijelom globusu, a unutra je ime te rimske božice koja je bila izvorno božica žita. I zanimljivo je da cerealija koja je množina, dakle, znači žitarice, značila je i veliku svetkovinu u čast te božice. I dobro je da mi imamo našu riječ žitarice uz cerealije, imaju tu riječ i neki drugi jezici, na primjer imaju njemački, ali oni upotrebljavaju cerealije uz dva značenja. Cerealije u jednom znači naprosto žitarice u množini, kao industrijski proizvod, kao dakle ljudsko hranivo, ne kao krmivo što je hrana za životinje, a drugo je stari rimski blagdan. Rusi imaju također svoju riječ, ono reći kolosovije i zrnovije, također pokrivaju to dvoje. U hrvatskom jeziku nema većih nedoumica oko riječi žito, međutim u engleskom i američkom prisutna je određena višeznačnost koja čak može biti zbunjujuća. O čemu je zapravo riječ? Jedna od najčešćih riječi engleskog jezika je corn. Ona pokriva tako različite stvari kao što je i žito, i čak
neki žulj ili kurije oko na nozi. Ona je višeznačnica. Ali ona baš u žitnom značenju ima dvije razlike koje se moraju uzeti u obzir. To je razlika između pretežno američke i pretežno britanske uporabe. Tako da riječ corn u jednom velikom novom rječniku 21. stoljeća pisanom za Engleze, Amerikanci i za sve ostale koji se bave engleskim jezikom, kaže se koliko je višeznačna ta riječ corn. Ona prvo znači žito. Dakle, žito općenito, ali osobito žito koje pretežno raste u jednom kraju. Pa tako, u samoj Engleskoj od starine žito je značilo pšenica. Međutim, u Irskoj i Škotskoj značilo je zob, jer oni su pretežno u to vrijeme, dakle, sadili i gajili zob. Što se tiče današnje uporabe, u sjevernim američkim državama, u Kanadi, u Australiji, New Zealandu, corn znači kukuruz, za koji postoji posebna riječ maize. I što je vrlo zanimljivo, ima još jedno značenje. Mi čujemo corn whisky. Iskaže se samo corn, znači corn znači whisky. I spomenuli smo jednu riječ koja je danas globalna riječ. I svi znaju otprilike što je whisky. Ali malo ljudi misli da zna od čega potječe ta riječ. Ona potječe izgleda od stare keltske riječi, stare ilske ili škotske riječi koja se piše usquebaut, koja se izgovara asquebo, a znači zapravo nešto čudno. Izgleda da ona znači izvorno voda života. Ali do toga je moglo doći i zbog pogrešnog odčitavanja i nedovoljnog poznavanja latinskog jezika u ranom srednjem vijeku. Prevoditelj je mogao imati ili alkemičarski tekst ili obični tekst kako se pravi žesta. I unutra je mogao imati aqua vitis. I on je to sebi ispravio i pročitao jer je znao bolje za riječ vita nego vitis vitis. Jer jedno znači život, a drugo znači, da kažemo, vitica ili loza. Dakle, mjesto da kaže sok od loze, rekao je da treba upotrijebiti vodu života i da će se dobiti voda života. U alkemijskom jeziku, da bi komplikacija bila veća, postojao nazivak voda života, dakle aqua vitae, ili ognjena voda, koja je bila isto tako alkohol zapravo. Tako da se te dvije stvari križale i ova međunarodna riječ, dakle, skriva ili izvorno keltsko podrijetlo ili naprosto latinski krivi prekivak s latinskog, da kažemo, alkemičarskoga srednjovjekovnog jezika.